Poštovani gledatelji, sretan vam Božić i čestiti Božićni blagdani. Tradicionalna misa ponoćka u Mostarskoj prvostolnici, katedrali Marije Majke Crkve, u nazočnosti velikog broja vjernika bila je u znaku istinske radosti i slavlja najradosnije kršćanskog blagdana. Misu je predvodio biskup Mostarsko-duvanjski, monsignor Ratko Perić. Gledatelji diljem svijeta pratili su misu ponoćku i bili su slavljenici zahvaljujući izravnom prijenosu naše televizije. Na taj smo način slavlja Božića u Mostaru približili svima koji su željeli s vjernicima u ovom gradu podijeliti radost Kristova rođenja. Biskup Perić uputio je Božićnu čestitku, naglasio dva čina Isusova života, rođenje i utjelovljenje, te uskrs i otkupljenje. Pali čovjek živi daleko od istine, od pravde, od ljubavi, milosrđa i mira. To jest živi u laži, u nepravdi, mržnji, nemilosrđu, ratu i grijehu. Bogo čovjek u krvi otkupljenja i spasenja, a ljudi u krvi mrcvarenja i uništenja. U božićnom ciklusu susrećemo se s nekoliko likova, osoba. Isus Krist, glavni je lik cijele božansko-ljudske drame, Sin Boži, pravi Bog od pravoga Boga. Poslušan Otcu, silazi s nebesa, utjelovljuje se po Duhu Svetom. Rađa se od Nazarećanke kao dijete u Betlehemu, raste u krijeposti i mudrosti pred Bogom i ljudima. Marija, po Gabrijelovu navještenju, osjenjena Duhom Božim kao nijedna žena na svijetu, postaje majkom i bogorodicom, a ostaje djevicom. Rađa sina kao i svaka druga majka na zemlji. Uza zvuke vojske nebeske ugošćuje bez igdje ičega i pastire i mudrace. Samo im pokazala dijete najveći mogući dar. I oni uzvratili uzdarjem, ponizno, mudro i s ljubavlju. A ona sve to pohranila u svoje srce zajedno s Josipom. Josip, zaručnik kao i drugi zaručnici, uzima Mariju za ženu, a nije mu supruga. Nije djetetu tjelesni otac, a jest više od oca. Sve po tajnoj naredbi Božjoj. Zajedno s Marijom sve poduzima da od neljudskih krvnika spasi spasitelja ljudi i neljudi. A on će spasiti svijet po svojoj krvi na križu, po svojevoljnoj smrti na Golgoti i po slavnom i jedinstvenom uskrsnuću iz groba. Anđeli, vjesnici prigodom začeća, glasnici prigodom rođenja božanskoga djeteta, naznačuju da je u utjelovljenju i rođenju dijete u rastu, nama ljudima nedostižna tajna, a u kući nam nazočan. Neistraživo tajstvo Božije, a bez njega ne možemo reći ni gospodin Isus. Pastiri, nadahnuti Božjim glasom, klanjaju se novorođenčetu povijenu gdje leži u jaslama. Časte Mariju i Josipa, pastiri se vraćaju slaveći i hvaleći Boga za sve što vidješe i čuše. Prvi radosni zemaljski navjestitelji spasitelja rodu ljudskom. Mudraci slijede čudnovatu zvijezdu ravno u kraljevu palaču u Jeruzalemu, a odatle u betlehemsku štalicu. Zlato novomu kralju, tamjan Božiću, plemenitu pomast za balzamiranje u smrti. Zvijezda ih vraća sigurnim putom u njihovu zemlju. Krvnici. Šalje ih krvožedni Irut, ubiti i kralja i kraljicu, da svoje krvavo kraljestvo razdijeli svojim kraljevićima. A novorođeni neće ni da mu ponudiš sva kraljevstva svijeta i slavu njihovu. On hoće ljudska srca, a ne pustare i močvare. Bjegunci.
Anđeo je jači pa i usnu Josipovu od svih naoružanih zločinaca. Izvlači presvetu obitelj noću iz Betlehema i vodi u daleki Egipat. Dijete spašeno. Krvoše zadjenuli mačeve u korice. Dijete se preko Jeruzalema, nema Iruda, vraća u Nazaret da nastavi rasti u milosti i mudrosti do punine. Tako nekada. A kako je danas Bog djelatan u vremenu i prostoru? Mi s Bogom, Bog s nama. U posljednje smo se vrijeme naslušali i nagledali zavodničke fraze nikad s Bogom, samo doviđenje. Od filma preko pjesama do mladenačkih fora. A nije to istinito, kako se god reklo, napisalo i protumačilo. Jer mi smo uvijek s Bogom i Bog uvijek s nama. I na polasku i na dolasku, i u kućnom kutu i na svakom putu. Mi smo s Bogom da ga spoznamo i ljubimo, da mu služimo i tako u nebo dođemo. Mi smo s Bogom jer u njemu živimo, mičemo se i jesmo. Mi smo s Bogom, od njega nas ne može odvojiti ni smrt ni život. Mi smo s Bogom poštujući Božju zapovijed, ne uzimaj imena Boga svoga uzalud. Mi smo s Bogom jer se Bog ne da izrugivati, što tko sije, to će i žeti. Doista tko sije u tijelo svoje, iz tijela će žeti raspadljivost, a tko sije u duh, iz duha će žeti život vječni. Mi smo s Bogom jer svima nam je stati pred sudište Božije, Bogu dati račun. Bog se nije uzalud rodio, a još manje patio, podnio smrt i osvanuo uskrsnuću. A pogotovo je s nama Bog Emanuel da nas učini dionicima svoga božanstva. Neka je svima Božić radostan i ozbiljan, a nova godina cvala u pravdi i milosrđu Božije. Radosno i svečano u očekivanju Božića bilo je u mocarskim domovima, ulicama i trgovima, a posebno u naselju Rudniku. Uz obilje hrane uživalo se i slavilo uz tople napitke, kuhano vino i pjesmu. Druženje će, kažu, postati tradicionalno. Mostarski framaši na osobicu način u povodu Božića odlučili obradovati sugrađane postavljanjem 19-metarskog klavira u ulici Nikola Šubića Zrinskog. Brojni znatiželjnici došli su vidjeti tu jedinstvenu postavku, neki od njih su i zasvirali. 20-ak framaša, 3 su tjedna postavljali klavir kojim žele ući, kako kažu, u Guinnessovu knjigu rekorda. Inače, član Frame Mostar sam već 4. godinu i evo prije godinu dana smo došli na ideju izvedbe klavira. I ove godine smo ga uspjeli napraviti uz, naravno, skupljanje određenih sredstava, donacija. Uspjeli smo doći do ovakvog nečega. Bilo je malo zahtjevno i uz puno rada i truda, evo, uspjeli smo i nadamo se da ćemo malo podići Mostar na noge. Članovima Mostarske HVIDRA-e Božićna radost uljepšana je vrijednom donacijom za obnovu njihovih uredskih prostorija koju im je osigurao HDZ BiH. Ondje će im biti udobnije boraviti i raditi u zaštiti i promicanju prava i potreba hrvatskih ratnih vojnih invalida. U svezi današnjeg sastanka sa dragim prijateljima iz Njemačke i Švicarske, ovom prigodom bih se zahvalio na donaciji vezano za projekat HVIDRA-e grada Mostara, znači obnova prostorija, izmjena otvora i tako dalje. Zahvalio bih se HDZ-u BiH i HDZ-u Švicarske, Njemačke i svim dobrim ljudima koji žele pomoći stradalnicima Domovinskog rata. Poštovani gledatelji, bio je to još jedan pregled tjedna Prvog TV. Želimo vam ugodan nastavak praćenja našeg programa.